Lijep pozdrav, poštovani gledatelji, dobrodošli u Teme dana. Treća godina pandemije nam je pred vratima i za sada se ne čini kako će ova biti posljednja. Često se iz usta svjetskih moćnika čuje kako su COVID, ali potencijalne druge pandemije nešto s čime ćemo morati naučiti živjeti. Također govori se primjerice u Nizozemskoj kako će građani primiti 6 i više doza cjepiva do 2023. godine. Sve to kao i česte promjene mjera koje se do sada i nisu pokazale efikasne, a niti ih se vladajući i oni koji ih donose pridržavaju, zbunjuje građane. Tu je i sijanje panike i straha koje se na jednak način provodi u svim svjetskim medijima, kada inače u kriznim situacijama vlast umanjuje opasnost, kao na primjer kod nikakve obnove na Banovini i slično. Večeras su u Temama dana gosti je Predrag Livak, planinar i aktivist u prosvjedima protiv COVID potvrda, a razgovarat ćemo o svim ovim temama, a naravno pozivamo i vas da se uključite u emisiju s vašim komentarima na situaciju. Dobar večer i dobrodošli. Dobro večer vama, dobro večer svim gledateljima Slavonske televizije i hvala vam u ime svih slobodnih i pravednih ljudi što omogućujete da se na vašoj televiziji u javnosti čuje i druga strana pandemije. Hvala lijepa. Evo, za početak ću vas samo najaviti i podsjetiti vas na našu SMS anketu na kojoj možete glasati sve do kraja emisije. Dakle, tko je više kriv za sijanje panike i straha? Stožer ili srednjostrujaški mediji na 66555? Pošaljite izbor 1 ako je vaš odgovor stožer, izbor 2 mediji, pročitat ćemo na kraju rezultate. Pa evo, za početak, kako ste se vi uopće našli evo, u ovoj cijeloj priči, što vas je natjeralo da se, možemo tako reći, pobunite, da kažete svoj glas zapravo protiv ovog svega, kako je evo, to sve u stvari počelo? Pa evo, iz početka smo svi vjerovali Stožeru civilne zaštite, vjerujem da smo svi, da je nas većina vjerovala, jer bilo je nešto novo, ljudi su bili uplašeni, naravno kasnije su saznali da je sve to bilo planirano. Došli su novi ljudi za koje nismo čuli, od ravnatelja Hrvatskog zavoda za javno zdravstvo, ravnateljice bolnice, zatim ravnateljice Zavoda za hitnu medicinu, pa i novog ministra koji je došao kao novo lice. Govorili su dosta stručno, govorili su jedno vrijeme čak i istinu, što moramo priznati da je to jedan virus kao tisuće drugih virusa na razini gripe. Gospodin Capak je govorio da maske nisu obavezne. I naravno, kako je vrijeme odmicalo, kako smo svi vidjeli da su oni na neki način na svoje pozicije došli kao i svi političkim putem, kad se to sve počelo otkrivati, kad smo doznali da gospodin Capak, da bi si produžio drugi mandat, trebao potpisati određenu pristupnicu, kad smo saznali da je ravnateljica tadašnja Zavoda za hitnu medicinu, koja je saborska zastupnica jedne političke opcije, koja usput ću spomenuti ne uživa baš povjerenje svoje struke, odnosno djelatnike svoje struke, koje je ona optužila zapravo da ne nosi maske, pa su oni kasnije u jednom videu u lijepom kolažu prikazali da ona krši mjere, ne nosi masku, i naravno da je sutradan, odnosno navečer, izjavila da te maske zapravo ne štite. Počelo je onda i sa nekim drugim situacijama i stvarima gdje se pokazalo da taj virus je zapravo super snažan i moćan virus, da on ima nekakve osobine prvaka atletike, primjerice, poput Sebastiana Coa, poput Edwina Mosesa, poput Dwighta Stonea, Sergeja Bubke, pa on može na određenim događanjima preskakati ljude, može odrediti dužinu nečega, može skočiti, kao recimo na jednom pogrebu jednog našeg gradonačelnika, pokoj mu duši i sučit obitelji, ali evo, vidjeli smo da taj virus ima super moći. Naravno, taj se virus i poslije počeo razumijevati u ugostiteljstvo, u radno vrijeme, pa naravno i u sakralne objekte gdje je znao kad treba doći, kad se može okupiti, gdje se trebaju maske nositi, gdje ne. I naravno, ja sam imao nekako osobno iskustvo u travnju 2020. gdje sam, hajmo reći, vjerujem da sam tada taj virus dobio. To je bilo negdje na razini pola gripe, jer ja znam što je gripa, znači redovito jednom godišnje dobijem gripu, znam što treba napraviti, dva dana nekakvih mjera i to prođe bez preležavanja, znači hodajući. I onda smo vidjeli da su počele te neke mjere zabrane, pogotovo tu su dosta na neki način patili planinari, nisu mogli, pogotovo vaš iz Osijeka, nisu mogli autobuse, nisu mogli, nemaju tu planina domaćih, nisu mogli planinariti. Međutim, mi samo u Požegi u travnju mjesecu nisu planinarili, sve ostalo smo planinarili, bili na izletima, družili se i vidjeli smo da tu jednostavno nešto neštima. I naravno, počela su propitkivanja, prvi video uradci, prve neistine, laži, obmane.
I tamo negdje u srpnju 2020. ja sam počeo malo aktivnije djelovati, počeo sam i obilaziti ta neka događanja, tako sam i bio, kako ste spomenuli, govornik na prosvjedu Krik za slobodu, Festival slobode 2.0, i tako sam se aktivnije uključio u tu borbu za istinu, znači i za pravo izbora i protiv, po meni, fašističkih COVID potvrda. Uh-huh. Prije što pređemo zapravo na te COVID potvrde, rekli ste sami zapravo sad i u startu te neke nelogičnosti gdje se zapravo sami oni koji donose te mjere njih ne pridržavaju. Sjećamo se ne samo i toga, nego sjećamo se raznih izbora unutarstranačkih, sjećamo se drugih stvari poput kolone sjećanja, gdje se jednostavno, tako mi se meni čini, u oba puta zapravo vlast nije usudila to zabraniti, jer znaju da to je nešto oko čega bi vjerojatno većina nas Hrvata povukla zapravo crtu. Je li to u stvari, kada ste zapravo shvatili da se više toga zapravo događa politički, a ne vezano za zdravstvo, je li to evo i situacija u kojoj je nama zapravo na čelu tog stožera ministar unutarnjih poslova, a ne recimo ministar zdravstva? Pa da, evo recimo imate i neke države koje imaju čak na čelima stožera i generale. Znači jednostavno nisu bili sposobni, nisu imali snage pa su imenovali generale, što je po meni nije demokratski. Ali kako ste spomenuli ta nekakva događanja, ja ću spomenuti i izbore u srpnju 2020. kad je proglašena pobjeda nad pandemijom i na krilima te pobjede, pod navodnicima, jedna politička opcija je pobrala političke poene i pobjedila. Naravno, uslijedila je sezona, slikanje ministra sa raznim pjevačicama, kršenje mjera opet. E onda kako dolazi jesen 2020. i 2021. nakon uspješne sezone, ne proglašava se poraz, međutim vidi se da je to poraz politike stožera, politike vladajućih struktura. Jednostavno, uvijek sa istim ciljem, cijepite se, cijepite se, cijepite se, a na kraju nitko ne odgovara, znači niti država, niti proizvođač, niti liječnici koji to preporučuju, naravno i ta tijela koja preporučuju cijepljenje. Ne treba zaboraviti zapravo ni onaj slučaj od lockdowna sa propusnicama gdje su neki ljudi jednostavno u selima gdje nema ljudi uopće, pa ode na traktor polje pa ga se kazni, a imali smo istorije me okupljanja u jednom klubu u Zagrebu gdje su jednostavno ljudi došli, eto, što kaže predsjednik u stvari Republike, ako ne varam točno da on rekao, ali došli sam eto da se ne baci riba ili što je bilo u pitanju. Pa dobro, dobro, taj gospodin je poznat što jede tanke šnite kruha, pa onda mora to negdje nadoknaditi. Međutim, ovo kad ste spomenuli poljoprivrednika, da, on je platio 8000 kuna kaznu, ali imamo, evo, najsvježije negdje, mislim da je bilo, da li u Dalmaciji, da je član stožera civilne zaštite županijske, da je se vozio, da je kršio mjere, a najaktualniji naš ministar, gospodin Aladrović, je kršio mjere, uhvaćen je, snimljen je video uradak, pa se nikome ništa nije dogodilo. I ta dvostruka mjerila nisu od jučer, nisu od tih događaja, već su duže vrijeme i mislim da hrvatski građani narod, da su već svjesni toga i da polako razumijevaju o čemu je ovdje riječ. Znači, a nije riječ o našem zdravlju, nego o ukidanju ljudskih prava i sloboda. Jedan od tih zapravo načina ukidanja ljudskih prava, kao što mnogi to vide, zapravo su ove COVID potvrde. Za mnoge su bili prekretnica u doživljavanju čitave pandemije zapravo i epidemioloških mjera. Jesu li ovo po vama, po onome što možemo vidjeti u medijima, naravno, ali svakodnevnom životu, evo, pokazali se uspješnima, dakle, koliko sam ja primijetio, negdje se jednostavno te mjere niti ne provode, negdje traže gdje bi trebali, negdje ne traže i tako dalje. Evo, kako vi vidite, dakle, te COVID potvrde? Gledajte, u svemu treba gledati statistiku, matematiku, brojke, postotke, apsolutne i relativne brojeve. Dakle, kad gledamo početkom listopada 2020. su uvedene, mislim, COVID potvrde za zdravstveni sektor i za sektor socijalne skrbi. 21. Pa, više niko ne zna koji smo godine. Da, ne znam, da malo to zbunjuje sve. Da, ispričavam se. Nakon toga negdje polovicom studenog također za sve u javnim službama, to je negdje preko 250.000 ljudi. I sad kad gledate da u zdravstvenom sektoru ima oko 73.000 i još obuhvat djelatnika socijalne skrbi, dolazimo do 400, možda i 500.000 ljudi koji su obuhvaćeni tim nekakvim mjerama, odnosno testiraju se recimo ili se cijepe. Povećanjem, statistika kažu, brojke kažu, povećanjem broja obuhvata
onih koji su se cijepili i koji koriste COVID potvrde, odnosno testiraju se, znači ne idu u prilog brojkama koje su sve veće. Što znači da te mjere ne donose rezultate, pogotovo ako znamo da od ovih 70 i nešto tisuća, negdje 65 tisuća svakodnevno ulaze u zdravstveni sektor slobodno, bez ikakve odgovornosti. Znači mogu njih samo 10% da uđe zaraženi, mogu širiti zarazu. I meni nije jasno, iskreno, nemam ništa protiv nijednog zdravstvenog djelatnika, dapače, oni su naši liječnici, medicinske sestre koji jako puno rade, potplaćeni su, to moramo naglasiti. Međutim, i prije pandemije. Da, međutim, meni nije jasno kako da se tih 65 tisuća, barem 1% da se ne pobune protiv toga, pa, a mislim, otkriva se svakodnevno i među djelatnicima zdravstvenog sektora i drugih, da i nakon tri doze da su oboljeli. Znači, jednostavno, COVID potvrde ne donose nikakve rezultate, ali omalovažavaju ljude, ukidaju ljudske slobode i to je zapravo jedan instrument prisilnog i obveznog cijepljenja. Ljudi obično, čovjek sam po sebi, može procijeniti nekakvu opasnost, ako ne prije nek što se nešto dogodi, može nakon što se nešto dogodi, pogotovo kad se nešto događa više od 2 godine, čudno je li čudno u stvari, meni je čudno, ali je li vama čudno da vlast mora u stvari konstantno ljudima govoriti koliko je nešto opasno, evo pogotovo kad govorimo recimo o cjepivu. Kada se cjepivo pojavilo u tom zapravo vrlo kratkom roku, a čuli smo zapravo i što je i gospođa Markotić govorila, u najboljem slučaju koliko bi trebalo vremena proći, a pogotovo kad govorimo o novom cjepivu, novom eksperimentalnom cjepivu, prva cijepljenja kad su bila, to su bili zapravo mega spektakli na televiziji. Ljudi su htjeli, naravno, riješiti se ovoga svega što prije. Sada već zapravo konstantno se mora ljude svaki dan siliti na cijepljenje i objašnjavati koliko je to dobro. Pa jesu li ljudi stvarno u Hrvatskoj toliko glupi kako se želi pokazati? Pa to su izjavljivali razni medicinski djelatnici. Znaju reći, ovo su sve glupani koje ne treba ni liječiti, vi zauzimate respirator nekom ko se 3 puta cijepio, što isto zanimljivo zvuči. Mm-hmm. Što se iz tog konteksta po vama vidi, a pogotovo u tom smislu sad što su se ljudi jako podijelili po tom pitanju i čak i obiteljski, i pitanje kako nakon ovog svega, kada se jako završi, vratiti nekakav normalan odnos među nama, zapravo građanima koji smo svi u ovome zajedno. Pa evo, spomenut ću jednu zanimljivu situaciju kada, ovo što ste spomenuli, dakle kada netko zauzima nekome respirator ili krevet, pa se vlasti, ne samo u Hrvatskoj, zdravstvene i političke, prijete necijepljenima da neće imati svoj krevet, da neće moći u bolnicu, pa se onda postavlja logično pitanje, a tko će zauzeti te krevete? Zauzet će cijepljeni. Znači, i kad vidite da u zadnje vrijeme uopće nemate više one statistike, kad njima odgovara nešto, oni to naglase, a sada kada im ne odgovara da kažu koliko je od oboljelih, koliko je cijepljeno, koliko je na respiratoru cijepljenih, koliko je umrlo cijepljenih, kada im to ne odgovara, onda to ne spominju. Da, u pravu ste kad se spomenulo da je to pravljen spektakl, a sad vidimo da je to namjerno pravljen spektakl. Mislim, oružjem čuvati cjepivo, da se nikad, kao prvo stručnjaci svi kažu da se u epidemijama, pandemijama ne cijepi, ali dobro. Pa onda su bile to duge cijevi, pa onda, ne znam ja, cijepljenja preko reda čelnika iz gospodarstva, pa nečijih majki, pa onda sjedenja na cjepivu kao da je to gajba piva. Zapravo su jedan najmo reći jadan i smiješan spektakl od kojeg se cilj je bio da se ljudi da shvate da je to nešto važno, da more što prije. Naravno, kao svemu, i ovo što oni ponavljaju na radiju, na televiziji svaki dan, cijepite se, cijepite se. Oni znaju da će možda 1 ili 0,5% od necijepljenih cijepiti se, jednostavno idu im onim, pa moram reći i hitlerovskim načinom koji je rekao, znači laž ponavlja 10 puta je istina, tako oni 10 puta nekog kažete da se cijepi, pozivam premijere, poziva, predsjednik isto kao malo brani, necijepljene, pa onda na kraju kaže cijepite se, neko na to padne ili nasjede. Uh-huh. Što se tiče još jedne velike institucije koja je pogotovo Hrvatima bila bitna posljednjih više od 1000 godina, dakle Rimokatolička crkva, kako bi komentirali taj odnos Rimokatoličke crkve prema cijepljenju, prema
prema pandemiji uopće, obzirom kako se čini da se dogodio još jedan, možemo reći, crkveni raskol, barem po tom pitanju, kako je ovo vi to vidite? Ovo je jedan od većih crkvenih raskola, to se osjeti na svakom koraku i ja moram ovdje naglasiti da sam ja rimokatolik i da za sve pripadnike rimokatoličke crkve i svih drugih crkvi i vjera da su najviše zaslužni roditelji koji vas krste, koji vas pričeste, koji vas krizmaju, onda kasnije sami odaberete da li ćete se vjenčati u crkvi. Znači, veliki je raskol i to su, prije svega to je odgovornost Svetog Oca Pape, kojeg su naravno slušali svi kardinali u svim državama. Ono što mene zanima i zašto me to malo naljutilo, dakle, vi u svakoj organizaciji gdje god imate tajnika, Sveti Otac ima tajnika, nadbiskup, jedan, drugi, treći imaju tajnika, imaju blagajnika, rizničar ili kako se zove. Sve je to nekakva politika, sve su to nekakva tijela. Znači, da li je to nekako uže tijelo, šire tijelo? Papa, Sveti Otac, ne znam da li ima nekako tijelo, znam da ima nekakvu sidodu, okupljanje, ali sigurno ima nekakva ta svoja tijela i ljude u kojima vjeruje, s kojima se s vremena vrijeme savjetuje. Mene ljuti što je Sveti Otac i naš kardinal što su samostalno izišli u javnost i zauzeli se za cijepljenje. Bez ikakve konzultacije sa svojim suradnicima, pogotovo naš kardinal, koji je jedan od rijetkih kardinala u povijesti Rimokatoličke crkve u Hrvatskoj, koji nije, mislim, u svom prvom, kad je došao, pa su bili izbori za predsjednika HBK, što je nešto drugo od kardinala, nije bio izabran za predsjednika HBK. I mislim, to čak, nemojte mi držati za riječ, u dva mandata, što govori dosta o njemu. Znači, on je, da tako kažem, po navodnicima izletio, rekao da je za cijepljenje, pa je onda naknadno HBK prije nekih mjesec dana to pokušala malo neutralizirati i reći da je to zapravo da vjernici imaju pravo na izbor. Spominje se, znači, često znači dvije riječi, da je cijepljenje čin ljubavi, to spominje Sveti Otac Papa, to ponavljaju svi nadbiskupi i kardinali. I ja moram priznati da se s njima slažem. Da je cijepljenje čin ljubavi prema farmaceutskim kompanijama. Znači, onaj ko želi pomoći tim farmaceutskim kompanijama i nekim drugim interesantno u COVID krizu koju svi drugi rasli, od internet trgovine, od informatike, svi su narasli. Što je čudno. Bili su lockdowni, bila je slaba gospodarska aktivnost, a svi rastu. To je čin ljubavi i po meni, ja razumijem da su ljudi neki bili uplašeni, da su neki bili nasamareni, ali ako se neko cijepio dva puta pa vidio da mu ne pomaže, to sad autoriteti zdravstveni imaju problem nekoga nagovoriti da se cijepi dva puta da će mu pomoći, a onda ga moraju opet nagovarati da to nije dovoljno, da mora i treći puta se cijepiti. Samo nije treća doza, nego je booster sad nazvan. Da, da, da. A ja je u šali nazivam blockbuster, to za poput ovih filmova i to. Znači, jednostavno, taj i te riječi čin ljubavi, da, prema farmaceutskim tvrtkama, mislim da to crkvenim vlastima nije trebalo, a osim toga zna se, ja osobno znam, znači dosta sam među svećenicima i među poznajem časne sestre iz nekih drugih kanala, da preko 50% sigurno svećenika časnih sestara nisu za ovaj stav crkve, a da ne pričamo o vjernicima, pritom mislim nevezano na postotak cijepljenih, nego vi danas od 50% cijepljenih, sigurno, od 100% cijepljenih s dvije doze, sigurno imate 50% koji ni ne pomišljaju na treću dozu, a dokaz tome je da zadnjih tjedan, dva niste imali podatak nijedan o onima koji su triput cijepljeni. Računali su. I ono je interesantno, kad žele pokazati nekakvu snagu da je veliki broj ljudi cijepljen, onda govore s postocima, a kad žele prikazati booster dozu, onda kažu da je bilo 300.000. Pa kad vi to preračunate u postocima od 3.850.000, koliko nas ima, dođete do nekih 8-9%. Još bi se osvrnuo ovdje na oca nadbiskupa Đakovačko-osječke biskupije, monsignora doktora Đuru Hranića, koji definitivno je u nekim stvarima pogriješio je to jako prema vjernicima, ali i ne znam zašto se dodvorava političkim autoritetima. Njemu naime nije jasno da se ljudi okupljaju na trgovi i mole krunicu. Znači, nije mu jasno, vjerojatno ima nešto protiv toga. Ja bih pozvao sve biskupe, nadbiskupe, kardinale da razmisle što je bilo u Domovinskom ratu, kad su svi molili, kad su svi išli sa krunicama u rat, šta je onda bilo s tim? Znači, onda im nije to smetalo.
Otac nadbiskup Đuro Hranić kaže da je on protiv moljenja krunice na trgovima, da mu to smeta i da ne razumije kako ti ljudi se ne žele cijepiti. Još jedan po meni gaf oca nadbiskupa monsignora doktora Đure Hranića je bila izjava vezano uz gađanje grudom snijega jednog političkog autoriteta na Baniji, koji je sam rekao da je to demokracija i da je to u demokraciji jedan normalan postupak, da se to događa, što ja podržavam. Međutim, ne vidim razloga da otac nadbiskup Đuro Hranić brani taj politički autoritet koji sam sebe ne brani i dolazi do nekih, moram reći, glupih izjava, nelogičnih, gdje kaže da se tu grudu snijega možda bacili dvije budale. Ja vidim da otac nadbiskup Đuro Hranić se nije vjerojatno grudao u svom djetinjstvu, ko zna kako je djetinjstvo imao. Ne znam kakav je u statistici, ali i u matematici, fizici, ja dosad nisam čuo da ni dva pametna čovjeka, ni dvije budale bacaju jednu grudu. Mi smo obično bacali jednu grudu jedan na drugoga, tako da mi to nije jasno. I ja mislim da bi se otac nadbiskup Đuro Hranić trebao stanovnicima Banije ispričati, ali siguran sam da to neće napraviti. Ja evo koristim priliku da se u ime svih hrvatskih regija od Međimurja, Zagorja, Dalmacije, Slavonije, Baranje i oba Srijema, Primorja, Istre, Like, Banije, Korduna, ispričam stanovnicima Banije za riječi oca nadbiskupa Đure Hranića i da im poručim da većina, odnosno svi hrvatski građani i hrvatski narod ne misli da su one budale, a oca nadbiskupa monsignora doktora Đuro Hranića pozivam da osobno dođe bez ikakve pratnje na isto mjesto, da pozove one ljudi koji su tamo bili i da njima kaže osobno da misli da su to bacile dvije budale ponovo. Imamo još puno tema, ne previše vremena, pa ćemo za početak pogledati što naši građani Osjećani, pitali su malo, želimo čuti što vi mislite, misle o novim mjerama koje su stupile na snagu. Evo molim režiju prilog 1. O tome ni riječi, nemam šta reći. Jer ništa mi ne odgovara, što god rade. Jeste se cijepili? Jesam dva puta. Kakav je vaš stav prema necijepljenima? Svako ima svoje mišljenje i nek se odluči kako hoće. Ja sam se cijepila radi moje obitelji, ali nije mi dobro. Posle toga imam posljedice, ali izdržim šta da radim. Moja se lijeva ruka koči od cijepljenja, od kako sam se cijepljena. Jeste li to prijavili negdje? Pa rekla sam doktorici, ona mene ubjeđuje da je to od kralježnice. Ja sam imala i prije kralježnicu, ali me nije bolilo. Ali tako je kako je. Nije važno, ja sam 90, ja mogu putovati. Smatrate li da se politika previše upliče u to pitanje? Razumijem. Politiku, to me nemojte pitati. To za mene nije. Ja sam se isto cijepila dva puta. Sutra idem po treću. I tako, slušajte. Ja smatram da je struka tu na prvom mjestu i da to treba slušati. I kad bi svako radio svoje, bilo bi krasno. Ali evo, drugo, šta da vam kažem? Stara sam, moram se cijepiti. Nemam nikoga ko će o meni brinuti, prema tome moram. Tako mora biti. A sve drugo, na njihovu dušu. Sve ide na njihovu dušu. Svako ima svoj stav, u to ne ulazim, ja znam svoje, svako zna svoje i to vam je tako. Smatrate li da će ove mjere doprinijeti poboljšanju ove trenutne situacije? Ne znam. Ne vjerujem. Ne vjerujem, zato što ljudi to neozbiljno shvaćaju. Mislim, neozbiljno se to sve shvaća. A vidite da ništa nije bolje, nego samo sve ide sve gore svaki dan. I ove nove mjere koje je stožer civilne zaštite uveo, što mislite o njima? Pa mislim da su u redu. Pa manje više ono, za normalne ljude, normalne mjere su normalne. Tako ja bih razmišljao. Smatrate li da će te mjere zapravo dovesti do neke bolje situacije? Pa, nadamo se. Mada danas ništa nije jako sigurno, bez obzira na mjere. Ako se ne pridržavaju ljudi, onda je badave i mjere i sve. Jeste se cijepili? Da, i trećom dozom. Dobro, vaši ukućani? Da, ja i supruga smo se cijepili, kćerka isto, i sin, tako da manje više
jednako razmišljamo i to je to. Distancu, dezinficiranje ruku, ograničeni broj, maske su uveli kao obavezne, a možemo reći da evo to i do sada, ajmo reći, bilo na snazi. Pa bilo je, međutim, kažem ponovo da ako se ljudi ne pridržavaju mjere, ništa ne znači. A kod nas, eto, takav su malda mentalitet da baš mjere ne uvažavaju svi jednako. Ima ljudi koji uvažavaju, a ima i oni koji izbjegavaju. Evo, s obzirom da ste jedan od cijepljenih, možemo reći da cijepivo, evo, čak i nije 100% sigurno, je li dalje umiru ljudi koji su cijepljeni? Pa, to je tako, međutim, statistike pokazuju da puno više oboljevaju oni koji nisu cijepljeni, da je smrtnost kod takih ljudi veća i onda nemamo tu šta dodati. Držimo se neke statistike i pokazatelji su egzaktni i nemamo šta tu mudrovat puno. Pa treba, s obzirom na situaciju, postrožiti mjere. Ljudi se trebaju cijepiti da ova korona što prije prođe. Smatrate li da će te mjere biti učinkovite? Možda bi još trebalo malo strože. Mislim da ovo neće biti dovoljno s obzirom na širenje zaraze. Što smatrate da bi trebalo pooštriti od svih tih mjera? Cijepiti se prvenstveno. Mislim da je to najbitnije. Obavezno nositi maske, jer tu štitimo i sebe i druge. Pa ne znam što bih rekla, to se iznova maltene iz dana u dan svaki mijenja, pa mislim općenito. Smatrate li da su učinkovite i jeste li se cijepili? Pa ja sam se cijepila, a sad da li su učinkovite, to je sve upitno. Kažem, ne znam jednostavno šta reći o tom, jel? Kakav je vaš stav prema necijepljenima? Pa ja... Smatrate li se ugroženom kraj njih? Pa ja mislim da bi se ljudi trebali cijepiti radi drugih, donekle da. A što kažete na činjenicu da i dalje cijepljeni umiru otprilike u jednakom broju kao i necijepljeni? Pa, cijepljeni da umiruju u jednakom broju kao i necijepljeni. Nije baš jednaki broj, ali ima ih u većem postotku nego što bi trebalo. Pa dobro, nije mi ovaj poznat taj podatak. Uglavnom u medijima govore o tom da oni koji umiru su necijepljeni, jel? Tako da, kažem, sad čime smo bombardirani, jel? I kakve su informacije, kome vjerovati i čemu vjerovati. Jednostavno, ne zna čovjek kakav stav ima tu tom ludilo. Ja sam treći puta cijepit, ja sad čerka možda podići ovu kar tri puta sam cijepio. Ja sam pridržao svega. A nemam šta reći na to. Ljudi se ne pridržavaju. Koji se treba pridržavati, naprijed moja generacija, 70. kusur, ne pridržavaju se. Znaš šta? Umro je. Po čega je umro? Nije se pridržavao reda. Pridržavaju se. Vada neko ima pametniji odnos, smo im sve mogući. Smatrate li da ovim mjerama možemo nešto postići ili s obzirom evo i dalje smatrate da su neučinkovite? Neučinkovite su kod ljudi koji neće to da prihvate i riješen problem. Neće prihvati jedino, možda prihvaća kako se kaznu, ili treba nagraditi one koji su cijepiti. Pa da vidiš da li bi onda potrebe dobro, ako ne ide ni jedno ni drugo, ne paša im. Evo snimajmo bez veze COVID, daj pokaži da imam i COVID i sve. Nek čovjek snimi kad snima sve. Evo i sve komplet. Ja sam za. I za cijepljenje sve. Ja sam primila dvije doze, sad ću i treću za jedno dvije nedjelje taman. Istekne mi 6 mjeseci i to je to. Jeste li imali nekih posljedica od cijepiva? Nikakvi. Ja nisam, niti sam prebolila, ništa. Dobro je za sada, imunitet je valjda dobar. Smatrate li ove mjere učinkovitima i mislite li možda da će se nešto postići s tim mjerama ili bi se ljudi jednostavno samo trebali cijepiti? Pa trebali bi se svakako svi cijepiti. Dok se to ne procijepi, to neće nikako izaći. To će nam ostati za uspomenu koji gripe i sve, ali opet u manjem broju, jer zdravstvo je u kolapsu što se toga tiče. A normalno pridržavanje, to se zna, distance i to mora biti, maske. Dezinfekcija, ja putujem svaki dan busom, čuvam unuku, normalno, to se mora, što bi ja već davni dana popušila svašta u autobusima, ne pitajte šta sve nema,
Ali eto, čuvam se i ono, to je to, nema druge. Kako vaša obitelj stoji po tom pitanju? Po tom pitanju, mladi nisu baš zainteresirani. Jedna čerka i obitelj su da, sve su procijepiti i sve, mada su svi već dobili koronu, prebolili. Jedni su se cijepili, sve ovi drugi još nisu za. Tako da, eto, ja sam rekla, svako ima svoju glavu, razmišljajte s njom, ja znam svoje i gotovo. Nema. I nekom se ja ne petljam, ko šta voli, nek izvoli, svako odlučuje o sebi, ali misli na druge, što kažu. Smatrate li da se politika previše upliče u ovu situaciju s koronavirusom? Da. To definitivno. Da nema njih, ne bi bilo ni korone. Iskreno da kažem, ne znam šta je. Samo znamo od ranije da su rekli od ponedeljka da će treba svugdje ova. No, kako su? Da. Jeste se cijepili? Da, dva puta. Jesu se vaši ukućani cijepili? Jesu svi, zato što sam sam, onda ako sam ja, onda su svi. Uveli su kao obavezne maske, distancu i dezinficiranje ruku, koji su, evo, možemo reći i do sada, bili obavezni. Da. Pa, nažalost, ja nisam baš potpuno mobilan, pa možda i to pomalo me sprečava da dođem u takvu situaciju, jel, tako da, ali mislim, disciplina mora postojati, sigurno. I apsolutno sam za to. Kakav je vaš stav prema necijepljenima? Čujte. Samostalnost. Odluka. Da li je to dobro za okolinu ili nije, odnosno da li pomaže. Sigurno neće štetiti, ali da li pomaže, ne vjerujem. Ne znam ni koje su mjere. Uveli su... Tako, uveli su maske, dezinficiranje ruku i distancu kao obaveznu, a već možemo reći da je i do sada bila obavezna. Do sada, da. Ja znam, ali treba se malo čuvati. Treba se malo paziti, pogotovo na samog sebe. Ko sebe sam čuva, neće drugog zaraziti, tako? Ajde. Jeste se cijepili? Tri puta, već. Sad čekam četvrti skoro. Vaši ukućani? Svi. Pa dobro, ovi su dvojice u Irskoj. Znaš, ne budu nići tamo ovako, sad nisu cijepljeni. Supruga radi u bolnici i ona se mora cijepiti. Smatrate li dobrim ove nove mjere koje su uveli i smatrate li da bi trebale ostati neko duže vrijeme na snazi ili da ih treba s vremenom ukinuti? Ne kažem moje mišljenje. Mjere kao mjere su mjere. Uvijek će biti sad da li bolje, lošije, kako to neko smatra, ali to nije stvar politike. To je stvar stručnih ljudi treba biti. Tako, po mojom mišljenju. Vaše mišljenje o ovim novim mjerama koje je stožer civilne zaštite uveo? Ja mislim da je dobro. Cijepili ste se? Jesam. Vaši ukućani? Isto, sve. Kakav je vaš stav prema necijepljenima? Moje mišljenje je da svak određiva kako on hoće. Moje mišljenje. Zašto bi ja nekoga natrava što hoće? Znaš, ako je demokracija, skače numdom, skače numdom. Smatrate li da je ova situacija s kojom se evo borimo već neko duže vrijeme zapravo samo stvar struke, a ne politike? To ste rekli. Ne, politika ne struke. Ovo je politika, ne struke. Evo, čuli smo malo šire zapravo što dio naših građana misli u Osijeku. Što se tiče građanske inicijative Slobodni zajedno, evo, kako ona nastaje i čime se sada bavi, što radite? Evo. Pa evo, građanska inicijativa Slobodni zajedno je jedna mlada inicijativa koja okuplja u sebe, znači, neke druge inicijative, udruge, snažne pojedince, studente, što je jako važno, liječnike, i koja, evo, već drugu subotu, znači idući subotu, pridružuje se spontanim okupljanjima građana na trgovima, i prošle subote je bilo 9 takvih gradova. Ono što je značajno, da nas prate svi koji trebaju, pa evo, u zadnje vrijeme počele su
i policija obilazite naše spontane okupljanja. Ono što inicijativa radi, znači na tim spontanim okupljanjima, kad se građani okupe, čitaju se određeni materijali, istina znači o ovoj pandemiji, i ono što nas veseli da evo već ove subote imat ćemo spontana okupljanja u 15 gradova u cijeloj Hrvatskoj, u svim regijama, i ta grupa ljudi okupljena u toj inicijativi kojoj se pridružuje i druge inicijative, udruge pa i sindikati, se na neki način ujedinila u borbi po prvi puta zajednički na jednom nacionalnom nivou, snažno argumentirano, znači sa točnim podacima, i nadamo se da ćemo biti dobra i pravedna alternativa lažima ovog stožera i lažima vlasti koji jednostavno natjeravaju ljude na cijepljenje preko ovih COVID potvrda. Mi se snažno zalazimo da se COVID potvrde ukinu i da čak ako treba da se zakonom zabrane, ali smo isto tako slobodoumni i poštujemo svačije pravo na izbor, i to su neke naše osnovne smjernice. Osim vas, nedavno, odnosno prije nekoliko mjeseci, osnovan je i sindikat prosvjetitelja. Koga on zapravo okuplja? Sindikat prosvjetitelj prvenstveno je osnovala udruga nekoliko prosvjetitelja. Znači, on prvenstveno zbog zaštite radničkih prava, ali posebno na okvir pandemije, znači gdje su ljudi počeli imati probleme na poslu, gdje su čelnici nekih sindikata otvoreno pozivali na obvezno cijepljenje i gdje su članovi takvih sindikata već nakon nekoliko dana imali gubitak članova. Ovaj sindikat je poseban po tome, znači nije jedan u nizu sindikata, nego je poseban po tome što se osim prosvjetitelja, znači i drugih djelatnika u prosvjeti, mogu učlaniti i djelatnici u svim drugim branšama, pa čak i umirovljenici, znači svi oni koji podržavaju rad sindikata. A sindikat je pokrenuo sa inicijativom roditelja jednu interesantnu inicijativu, znači inicijativa se zove Jedno srce, jedan narod za Hrvatsku djecu, gdje će se prikupljati potpisi i tražiti se očitovanje od predsjednika Vlade Republike Sabora, Ministarstva zdravstva, Ministarstva znanosti i obrazovanja i Stožera civilne zaštite, odgovori na pitanja o nošenju maski u školama, o eventualnom uvođenju COVID potvrda u osnovne škole. Mislim da to još nije došlo, ali već se na nekim fakultetima to upotrebljava. Ovdje želim pohvaliti i čestitati studentima koji su u Zagrebu i čujem ovdje i u Osijeku kod da se izboruje da se to ne mora, i naravno da uopće ne dolazi u pitanje i riječ o obveznom cijepljenju djece. Znači, skupljat će se potpisi i to je jedna od inicijativa u kojoj ovaj sindikat uključen, i naravno da sindikat moli članove svih drugih branši da se učlane sindikat, da se ojača i da se može nastaviti štrajk koji je bio započet, ali iz određenih razloga nije mogao biti proveden. Evo, za kraj pogledaćemo još par situacija iz zemlje i svijeta. Evo, kako se u Slavonskom Brodu uz COVID potvrde slavila Nova godina, kako se u Češkoj cijepe djeca, kako su djecu zapravo pridobili i kako u Njemačkoj policija po ulici naganja djevojke bez maske. Evo, molim režiju prilog 2. Zdravo, to je. Super.
Evo, za kraj još možemo samo dakle, spomenuti kada će u Osijeku dakle, biti ovo okupljanje? Inicijativa Slobodne zajedno u ovu subotu 18 sati na Trgu Slobode podržati će spontano okupljanje građana. Evo, gospodin Libak, hvala što ste bili gost. Hvala vam na pozivu. Evo, za kraj samo, poštovani gledatelji, pogledat ćemo rezultate ankete. Dakle, tko je više kriza, sijanje, panike, straha, stožer ili mediji? Dakle, postotak vas koji ste glasali je 67% stožer, 33% mediji. Eto, toliko. Probali smo malo termin. Hvala vam što ste nas pratili i doviđenja.